Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Bijela kronika. Evo kako i priliči u tjednu kad je 1. maj, uvijek zovemo nekoga ko je vezan za sindikate, sindikalne akcije. Pa čas mi je bilo ugostiti gospodina Damira Gašparovića, bivšeg sindikalnog vođu, još uvijek aktivnog u svim pogledima što se tiče sindikalnih akcija i rada. Da. Lijep pozdrav gledateljima, lijep pozdrav tebi Ivo, upravo kako si rekao, ne možeš se ti riješiti sindikata kad se jednom, bez obzira što sam ja različite posao radio zadnjih godina, uvijek se jave moji sindikalni prijatelji da budem jedna vrsta savjetnika, pa tako i sam i danas i u sindikatu Hrvatskog vozača, važno im je čuti moje mišljenje, ne samo njima, a meni je drago staviti na raspolaganje svoje znanje, jer bilo bi sve drugo neprirodno. Mi smo se upoznali, svojedobno dok sam ja čuvao pokojnog premijera Račana. Vi ste bili njegov savjetnik upravo za radnička pitanja, radnička prava kao sindikalac. Evo, 22 godine od tada je prošlo. Pa je, evo, vrijeme leti. Ja. Upravo je bilo tako. Ja sam prije tog vremena bio povjerenik Saveza samostalnih sindikata za grad Zagreb, prije toga povjerenik u Plivi. I naravno, najbitnije mi je svugdje ostalo nešto dobro što sam napravio. I nakon što je SDP izgubio te izbore 2003. godine, Ivica Račan sam je procijenio da su izgubili na radnicima, da radnicima nisu dali dobro ništa i u stvari me pozvao da dođem u SDP, da kreiram politiku SDP-a prema hrvatskim radnicima. Evo, situacija u Hrvatskoj, koliko možemo biti zadovoljni sa radnicima, s radničkim pravima? Koliko radnici trebaju biti zadovoljni sa poslodavcima? Evo, danas sam čuo podatak, 17.000 radnika strada u Hrvatskoj, od toga 32 smrtno stradaju, od toga ih je polovina obrtnici. Pa ja bih rekao da se očito manje vodi računa ili možda mi imamo i više radnika i danas puno stranih radnika koje smo doveli, koji ne samo što ne znaju jezik, dolaze iz nekih zemalja gdje nekakvi standardi zaštite na radu nisu prioritet, jer ima ljudi pa nema veze. Mislim, nažalost, to je tako. I očito je to dovelo do određene inflacije i porasta broja ozlijeđenih na radnim mjestima. Neću da nisam previše iznenađen, ali to je govorimo i kod odgovornost države o kojoj jeste. Znači, sad odgovornost Republike Hrvatske, naših inspekcija, mi imamo isto tako ne malu inspekciju zaštite na radu, imamo inspekciju rada kao takvu. Mislim da bi oni morali puno temeljitije obavljati nadzore što se događa, kako je na kojem gradilištu i sve ostalo redom. I onda bi se taj broj ozljeda smanjio. To je jako važno, jer iskustva ne bogatih zemalja, nego velike multinacionalne tvrtke, oni pokazuju koliko možda naši poslodavci podcjenjuju koliko štetu čini jedan ozlijeđeni radnik. Kaže da otprilike jedan ozlijeđeni radnik utječe na 6 kolega do sebe, da oni više ne rade toliko koncentrirano, razmišljaju na primjer moje ili to tvoje ozljede. Znači, mene više neće biti neko vrijeme na poslu, moja obitelj je s tim pogođena. Znači, jedan efekt jednog ozlijeđenog radnika je puno više od ozljede jednog radnika. Kamoli da ne govorimo o smrtnom slučaju. Tu Hrvatska ima puno što za učiti. Možda su dijelom i posljedice činjenice da uvijek ima dobrih i loših stvari. Mi imamo danas negdje gotovo 300.000 radnih mjesta više nego u dobu prije korone, prije recimo 5 godina. To je dovelo s jedne strane do toga da posao pod navodnicima može dobiti svako, ali očito dovelo do toga da su se neke stvari u to nekakvim žurbama počele zanemarivati, a neke standarde, znači, treba uvijek poštovati. Sve radnička prava, znači zaštitu na radu, a to se odnosi na ove silne ljude koji su došli sa raznih krajeva svijeta u Hrvatskoj. Očekivanje poslodavaca, kao i svakog, je zaraditi. Da. Na svakome. Da. Pa mi imamo sad situaciju da dva djelatnika rade posao za tri koje bi trebala. Da, da. Pritisak je veliki. Da. Kako to spriječiti? Ajmo reći, ono, imate situaciju, čovjek ode na bolovanje jedan, ovi drugu vuku za njega, imamo dugotrajna bolovanja i to je tako začarani krug koji niko ne gleda. Imamo jako veliki problema što se od tog tiče. Znači, ja bih rekao da država nije osviještena, onda i državne službe o problemima koje se pojavili. Znači, s jedne strane su vjerojatno svi osjetili olakšanje, kao sad na burzi mi nemamo više neki ozbiljni broj nezaposlenih. Danas na burzi najveći broj ljudi je oni koji u stvari čekaju mirovinu
i dio njih koji su struka, koje su stvarno teško zapošljive, a ne žele raditi neki drugi posao. I u svemu tome oni dožive se olakšanje nakon onih brojeva od 300 tisuća i više od toga nezaposlenih i podcjenjuju ove probleme koje se pojavili. Znači, mi moramo, država jednostavno odgovara da napravi reda. Druga stvar, naše bruto plaće nisu male, a neto plaće, kako god su rasle zadnje dvije godine, nisu dostatne da bi stimulirali te silne stotine tisuća Hrvata koje se otišli van da se vrate. Najveći po meni interes Hrvatske je da se nastavi kontinuiran i ubrzan rast neto plaća radnika i da će to dovesti do povratka jednog dijela ljudi koji su otišli van i to će onda promijeniti sve ove probleme koje se među vremenu javljaju. Znači, postoje brojni, znači već struke gdje mi imamo strašno velik nedostatak ljudi. Mi nemamo već u Hrvatskoj vozača, znači mi smo godinama, zadnjih godina popunjavali nedostatak vozača, na primjer, iz Bosne i Srbije. Kako je Europska unija, procjena je bila sindikata hrvatskog vozača, ali gdje smo rekli da im ja nastavim isto pomoći, procjena kolege Miljenka predsjednika je bila da će Europskoj uniji, recimo, iduće godine nedostati milion vozača. Vozača kamiona, autobusa. Ono sad pričaju da voze sa 16 godina da bi smjeli voziti. I sad to je do toga da su oni, znači, prijašnje ograničenje da ne primaju radnike to pod navodnicima olako van Europske unije, sad više, rekao bi se, ništa nije problem. Sad vozači iz Bosne i Srbije koji su jedva mogli doći u Hrvatsku, sad mogu otići i raditi u Njemačku, u Irsku, gdje god žele. I tu se, znači, to će sad pojačavati nedostatak tog profila radnika u Hrvatskoj, već je prisutan. Vidjeli ste, na primjer, gradske komunalne tvrtke transportne i u Rijeci su zaposlili strance i u Splitu. Da, se primjera, tako je. Znači, što je, ja ne mislim da je to ni posebno loše, ni posebno dobro, ali problem je. Jel? Mi imamo problem da nemo, recimo, da znači, ja bih rekao, olako, ne da olako prihvaćamo. Evo, na primjer, dolaze nam ljudi iz Indije ili Pakistana. Ljudi naučili voziti lijevom stranom. Jel? Znači, nije to baš tako dječja igra, uzet ću autobus u kojem ću voziti Ivino dijete na izlet, jel? Pa ću možda u nekom trenutku dekoncentracije skrenuti na svoju prirodnu stranu koju sam 30 godina vozio, jel? I doći do nesreće. Znači, naravno da se čovjek prilagodi, ali ja bih rekao da jedna vrsta prelaska u takav način rada bi bilo potrebno da se napravi, ne znam, 20 sati vožnje u autoškoli koja se tim bavi, da se stekne jedna navika polako i rutina. Mislim da malo ovako sve to propuštamo, država, ne mi kao građani, da zanemaruje i možda nije svjesna u pravoj mjeri tog problema ili se jednostavno nije bitno, čini mi se danas. Da, to ne. Žao mi je da tek kad se nekom nešto ozbiljno dogodi ili neko možda izgubi glavu, ne dao Bože, više ljudi, onda će se neko sjetiti zašto to već nismo napravili. Ajmo sad na brzinu. Jel? Ne treba na brzinu, nego planski. Jel? A to je samo jedna od segmenata. Znači, mi imamo više tih segmenta na to gospodarstvu gdje nama fali radnika sve više. Spomenuli ste prošli put kad smo razgovarali da Hrvatskoj bi se trebalo vratiti 100 tisuća iseljenih Hrvata. Evo, imali smo podizanje plaća. Tako. S obzirom da malo više poznajem tu materiju, išao sam dublje ući u to kako to da je država digla plaće. I onda sam došao da je 2021. država uvela moratorij na podizanje plaća koje je tada trebala dignet zbog korone. I onda ih je digla netom prije izbora. Sva sreća, ovi izbori su prošli, jasno, možemo to komentirati. Znači, mi imamo skoro 3 godine da je država svjesno zaustavila rast plaća, dozvolila iseljavanje i onda digla pred izbore. Da. Rizici su, kažem, ljudi nisu svjesni. Ne znam, reći, to je bilo uvjet Europske unije, bio podizanje plaća, izjednačavanje, uredba koja je došla iz Europske unije, mi smo ih morali ispoštovati. Mi puno toga još morat ćemo napraviti, što je ovaj puta dobro za hrvatske radnike. Ali mi imamo još uvijek često, ne znam, društvene mreže su nekad, neću reći, otrov. Jednostavno, volimo pisati, na primjer, uhljebi. Koji uhljebi? Pa ne postoje uhljebi. Znači, kad ode iz državne uprave 30% zaposlenih, kad se niko mladi ne želi ići raditi za plaću 650-700 eura u državnu upravu, pa ko će nama sutra napisati neka rješenja i bilo kakav podatak? To je današnji problem, to nije sutra.
Znači, kako ćemo mi, pa mi ćemo za godinu i po dvije ostati ako se ne podignu plaće bez policije i vojske. Da. Mislim, to nevjerojatno je. Plaća jednog policajca na ulici, mislim, ja meni je bilo neugodno pitati, znam kolika je. Znači, da više ima jedan dostavljač Volta nego policajac. Tako je. I sad kako će on sutra se na ulici, pod navodnicima, potu s nekim da zaštiti mene ili tebe ili nekog člana naše obitelji. Znači, ti ljudi moraju biti bolje plaćeni i svi moraju biti bolje plaćeni. Ne treba samo suditi o drugome, nego jednostavno treba biti svjestan kako je situacija nalazi. Nije puno bolje, ni u gradu Zagrebu uvijek smatra da su bile bolje plaćene, međutim činjenica da nedostaje radnika u ZET-u, nedostaje radnika u čistoći, nedostaje radnika u Zrinjevcu. Znači, nedostaje radnika svuda danas u Hrvatskoj. Taj rast plaća koji je trebao biti 2021. Što se to dogodilo da se zaustavio? Pa znači, s jedne strane u tom trenutku kad je krenula doba korone, država je intervenirala da su mnogi stali s poslom i da je dala te nekakve plaće bruto. Jel? I moram reći da postoji jedna u javnosti stvorena potpuno netočna i pogrešna percepcija. Znači, u hrvatskoj javnosti valjda 20 godina, ne samo ovih nekoliko. Da su naše, znači, potrošnja središnje države na socijalne programe, to uključuje plaće, dječje doplatke, mirovine, jako visoke. Znači, to nije točno. Postoje zemlje Europske unije koje troše na to 30-40% više, znači, udjela u GDP-u i svemu nego mi. Znači, očito da postoji prostor za ozbiljniji rast mirovina i plaća, ali ne mislim onda kada oni počnu, na primjer, mirovinama, o svim mirovinama. Znači, možda građani manje znaju, a ja smatram da je to bitnije nego priča o uhljebima, da u pravilu su saborske mirovine, na primjer, 3 puta umanjivane, dobro Jadranke Kosor, pa su još 1 po 10% i tako dalje, ali manji ljudi znaju da se to sad sve vratilo. Ja? I da je, recimo, prosječna mirovina saborskog zastupnika danas 1950 eura. Ja? Prosječna mirovina hrvatskog radnika je 450 eura. I onda, kad krenu političke kampanje, svi se razbacuju. Ja ću za 4 godine dići na 700, ne znam koliko, ja ću vam sutra dati 300. To ne ide baš tako, s jedne strane. Ja? I kome ću dati? Da li ću dati onome koji već ima pristojnu mirovinu? Ili ću dizati ove koji imaju najgore? Da. Ja mislim da se, naravno, treba uvijek uvažiti da su neki i svojom odgovornošću malo uplaćivali u mirovinski fond, ali to ne znači da zato danas ne treba imati za kruh. Svi moraju imati za kruh i za stanovanje, a oni koji su radili gotovo puni staž ili puni staž, trebali bi imati odgovornošću. Sad kad ste to spomenuli, često puta čujem da netko nabere veću socijalnu pomoć nego od netko koji ima mirovinu koja je 30 godina radio. Da. Pa, država potiče socijalne slučajeve. Država potiče da se ne radi. Država potiče neradnike. Ako hoće raditi, ode van i radi i zarađuje. Ja moram reći da neću govoriti, nisam s ničim šokiran u ovoj državi. Znači, ne dijelim oduševljenje kako god smo, evo, i ti i ja živjeli jedan dio svog života u toj našoj bivšoj nesretnoj državi. Ja. Niti ona bila sjajna, niti je bila tako loša. Ja. Ali je činjenica da neke stvari, baš što se tiče i mirovina i svega, su se, na primjer, rješavala u to vrijeme na jedan način. Bio je vrijeme rasta kad ste imali veći broj umirovljenika, zaposlenih ne u odnosu za broj zaposlenih umirovljenika, i onda smo došli u situaciju da smo imali krizu, rat, da smo imali sve i da nam se to sve na neki način vratilo. I mi sad u pravilu moramo ispeglati sustav u kojem živimo. I to je malo nedostatak, ja bih rekao, razumijevanja problema koje mi imamo, inače u društvu. Ne mogu ne spomenuti, u kampanjama su svi spominjali dignit ćemo 10%, dignit ćemo ovo, a onda slušamo nema novaca. Imali smo aferu gdje jedan čovjek ukrade 700 milijuna, optužen je za krađu 700 milijuna. To je jedan čovjek. Iz sustava državne tvrtke. I nikom ništa. A za tih 700 milijuna se može digniti za cijelu godinu 10% svim umirovljenicima mirovine. Znači da novaca u državi, u sustavu ima, da ono curi, ali u krive džepove. Tako, kako sam i rekao. Znači, trenutno se događa nešto, ja bih to rekao, nevjerojatno. Mi smo se nekad pod navodnicima ismijavali kako Crnogorci su lijeni i ne rade. Tako. Znači, danas
je situacija da je prosječna mirovina u Crnoj Gori oko 400 eura, a rekli smo Hrvatska 450. To je nevjerojatno. Mislim, znači oni će nas ovim ritmom za godinu dana preteći naše umirovljenike, a nisu nekako oličenje... A životni standard u Crnoj Gori je... Tako je. I nisu oličenje nekakve ono zemlje pune industrije i ne znam čega i svega ostaloga. Znači, kako smo rekli, novaca ima, pitanje kako se dijele i koliko ih ko dobio. I neko treba nekoga pitati kako to treba napraviti. Jel? Ja sam sigurno jedna od osoba koja je spremna da pomoći svojim savjetima, jer mnoge stvari se, ja mislim da se toga 90% razvilo kako smo pričali prije godinu dana, ali i prije, ja sam u tim nekasnim programima procjenama procjenjivao da recimo i napravio jedan plan tamo još kad sam, kako se kod Ivice Račana, da u trenutku kad broj, na primjer, nezaposlenih padne ispod 200.000, da se u tom trenutku počnu zapošljavati umirovljenici. Jer mi imamo i puno mladih umirovljenika i varijanta u kojoj bi još dodatno, na primjer, rasteretili poslodavce da zaposle umirovljenike, ako sam već uplaćivao, na primjer, 35 godina u mirovinski fond i sad ova mirovina, zašto bih ja još kad iz mirovine idem raditi da bi se morao izvaditi mirovine? Nema razloga. Znači, imamo još alata s kojima bi mogli, u stvari ljude koji se mogu, nije cilj da jadni i istrošeni ljudi, zato što imaju malu mirovinu, moraju ići raditi. Cilj je da oni koji se osjećaju dobro, koji su još u dobroj kondiciji i žele zaraditi još par sto eura da mogu otići raditi. To bi bilo dobro i pošteno rješenje. Ali i temelj je svega da krenemo, stvarno dizanje, zapeli smo za mirovine, ali bitne su. Stvarno jesu bitne, jer na kraju ja mislim da je u Hrvatskoj najteže da više od 600.000 ljudi ima manje od tog prosjeka koje smo spomenuli i puno sam razgovaramo s ljudima, naravno to mi je priroda takva. I onda kad razgovarate s tim ljudima, 400.000 ljudi je otprilike mlađih jel, otišlo van Hrvatske, Njemačka, Irska i po ostalim zemljama. I sad dođete u te naše umirovljenike koji imaju znači jedva 400-450 eura mirovinu. Djeca i unuci su vam u nekakvoj Irskoj ili negdje i razmišljaš se šta onda taj čovjek ima od života. On sa svojih 70-75 godina ili više, znači nikog bliskog, najbliži njegovi su morali otići van, on dobija to malo i to je jako teško. Mislim da je to tako nepravedno da država i ove naše velike stranke koje misle da trebaju formirati svi vladu, da to naprave i da pritom jako vode računa kakva je situacija u državi i da tim ljudima daju ono što zasluže. Moram gledateljima reći, možda nemaju, kad spominjam 700 miliona, to je 8 Rafala koje smo kupili. Da, to je kad neko popali i nikom ništa. To je strašno velik novac. Ja moram reći da sam se pitam nakon tolike godina, svi znamo koliko se kralo. Procjena je bila prije 10 godina, znači jednog politologa, jednog vrhunskog magistra ekonomije, da se ukralo oko 100 milijardi u prvoj privatizaciji, nešto ukralo 100 milijardi dolara. Ja? Da. Vratimo se radnicima. Kad pričamo o plaćama, evo ja imam prilike isplaćivati plaću. Da bi vi isplatili čovjeku minimalnu plaću od 650 eura, vi sa računa tvrtke morate dati 1280 eura. Da. Što znači skoro 50-50. 50% državi, 50% radniku. Imamo izdvajanja za zdravstvo najveće u Europi. Mm-hmm. Imamo davanja koja su stvarno ono, među najveće. Imam prijatelje koji imaju neke jake tvrtke informatičke pa koji angažiraju ljude preko tvrtki u Belgiji, Nizozemskoj i tamo je su tamo niže davanja. Da. Znači, kako smo rekli, rekao sam vam na početku, naše bruto plaće su visoke, poslodavci su dosta visoke, to se ne smije... Poslodavci su opterećeni. Oni su opterećeni. Znači, ja ne vidim razloga zašto se ta razna opterećenja ne mogu smanjiti. Mirovinsko ne, ali svemu ostalom zdravstveno dajemo tako ogromne novce, a opet kad trebate nešto, idete privatno. Idete privatno i reklo bi se ovako to otprilike izgleda. Nekad ljudi misle, pa mislim, da slušamo godinama istu priču, pa počnemo vjerovati da je to istina. Znači, sve to u konačnici završi u državnom proračunu. Naprimjer, da sutra porastu mirovine za 50%, sve naše plaće 50% smanjimo, a ostane isti bruto trošak. Znači,
Pa nismo, niko nećemo s tim postati bogataši, pa ćemo držati te novce u nekoj slamarici. Otićemo si priuštiti nešto što se do danas nismo kupovali. I kupimo bilo što u trgovini, koliko ide državi? Opet 25%. Jel' tako? Prema, jel' može država propast ako mi dobijemo veću plaću i mirovinu? Ne može. Državi će opet biti dobro i zato sam ono veliki pristalica da se stvari, oni koji tvrde da imamo dobre ekonomiste, jel tako, o tom potom, ali hoću reći, nije komplicirana procjena. Dajte zraka ljudima, dajte zraka poslodavcima, nije lako isplatiti ni dvije plaće osim svoje nekome, a ne stotine ili tisuće plaće imamo mi i takvih poslodavaca u Hrvatskoj. Tako svima bi bilo veliko olakšanje, mislim da bi to samo povećalo broj radnih mjesta i da se oko toga ne mora povesti računa, nego jednostavno ne može ovako više. Stvarno ne može više ovako, ovo nema smisla. Jer ja sam se nadao da će neke poruke koje su prošle kroz ove izbore, da će možda biti još pozitivnije u smjeru povratka ljudi ovamo. Da. Znači, vratit ćemo i doći ćemo negdje tek onog trenutka kad mislimo da bit će opušteniji, bit će mi bolje, jel tako? Znači, ali nismo baš stekli takve da omogu. Imali smo gošću, gospođu Ružu, Studer, koja je povratnica iz Švicarske, pa koja nam je ispričala takve nebuloze kod povratka s čim se susrela, da je to nevjerovatno da ljudima dođe da se okrenu i da odu natrag od kud su i došli. Jako gledam isto tako, sad smo dosta samo umirovljenicima, s mladim ljudima, kako njima danas u Hrvatskoj? Znači, posao se može dobiti, to smo rekli. I sa srednjom i sa visokom stručnom spremom, čak neke te specifični poslovi, jel tako, imaju i dobre plaće, bez daljnjega, ali onda dolazimo do onog ključnog problema, stan. I sad kolegica mi mlada kaže, njeni puno prijatelja najprije otišao, ona ima recimo 30 godina, najprije su otišli u nekakvu Austriju, Njemačku i tako dalje, i dio ih se počeo vraćati. I sad dođe u Zagreb, i sad naravno, u Zagrebu je dvosobni stan, koliko? 600 eura plus minus i tako da, negdje skupi, negdje skupi, možda mrvicu, tu je negdje. Znači, to je postalo preskupo. Da ga kupe, kvadrat je gotovo 3000, 2500-3000 eura, znači ne mogu. I ako nemaju nekako da su negdje na periferiju nekoj obiteljskoj kući ili ne znam, stanu, ako nije u njemu gužva, a u stvari svako voli imati svoj dom i živjeti na miru, ako ima svoj obitelj, znači imamo novi problem. Novi problem zahtjeva nova rješenja. Kako riješiti problem da mladi ostanu, da mogu svoj dom steći, napraviti si, kupiti si? Da. Mislim, da. Mi samo imamo nekakve poticaje na stanove. Treba poticaje i na kuće, da ljudi ostanu da grade kuće i da imaju u ruralnim sredinama, da imamo mlade. Kako ja u mnogim stvarima promišljam i razgovaram s ljudima koji isto tako znaju i žele promjene, jel? Recimo, mišljenja sam da je APN suprotno od cilja negativno utjecao na stanje. Znači, cijela politika APN-a izgradnje stanova koje su na kraju, ja bih rekao, umjetno dizali cijenu stana, plus stranci kad su stekli pravo da mogu kupovati nekretnine u Hrvatskoj, to je dodatno digle cijene stana. Ulaganje u prostor gdje rastu cijene. Tako je. Tako da smo mi došli do toga potpuno neopravdano do tako visokih cijena. I mišljenje, tu postoje dva rješenja. Samo je treba promijeniti. Ja bih promijenio potpuno ulogu APN-a. Znači, po svim našim općinama i gradovima, znači nije sve Zagreb, Rijeka, Primorje ili tako redom, znači imamo puno kuća praznih, imamo puno kuća koje je tržišna vrijednost 0 kuna, koja niko nije htio prihvatiti kao nasljeđe. To onda preuzmu općine, pa općine kako se ko ima sposobnog načelnika bori ili ne bori s tim. Ja sam mišljenja da znači APN kao državna agencija treba obuhvati sve stambeni fond koji je na raspolaganju, koji je danas prazan. I lijepo kaže, ok, Ivo, Damire, Marija, znači evo vam popis od Zagreba do Iloka. Imamo 50.000 kuća praznih. Jel? Evo vam za euro, morate živjeti 10 godina. 10 godina, ako ostanete, onako 10 godina tamo smjestit će se obitelj, napravit će neki posao, postaje tvoje vlasništvo. Plaćit ćete struju, obnovit ćete objekat, uložit ćete. I nakon 10 godina ti si vlasnik tog objekta. Ja ne vidim ni jedan razlog zašto to ne bi bilo. To sam često čitao u Italiji, da oni imaju taj model tih općina da pozivaju natječaj javni i daju
obitelj sa djecom, da dođe da se doseli. I druga stvar je ono što imamo u Njemačkoj, što se govori da će oni kod nas socijalne stanove gdje ti imaš socijalni najam i tako redom, to nije loša opcija, ali mislim da nemamo toliko vremena. Da bi vi sad, ne znam, u Zagrebu napravili 30.000 socijalnih stanova, prvo to je investicija, ali kakve ćemo imati prioritete, dok će rođeni domaći doći do tih stanova, vidje, da li će ih uopće biti, da neće opet odselice nazad u tu Austriju, ali će više izgubiti živice. Mislim da, recimo, moje mišljenje da bi APN mogao, rekao bi se, sutra formira se nova vlada, postavi se novo vodstvo APN-a i krene ovakav projekt kao što smo razgovarali. Ja mislim da ono, da ti neko sad za 3 mjeseca objavi popis taj nekretnina po Hrvatskoj, nije to samo Slavonija, govorimo o Lici, govorimo o Zaleđe. Ovaj prostor gdje smo mi sada, to je državna nekretnina, bio je derutan, razvaljen, polupan, ja sam ga uredio, uložio. Evo, sjajno. Napravio sam od njega čudo. Da. Evo, za kraj, pri kraju smo emisije, kratko rezime, radnici, povratak radnika u Hrvatsku, minuta i... Dobro. Znači, ja po običaju svima preporučam da dobro gledaju. Vjerujem da su nešto naučili vani oko posla i nekakvu novu sposobnost stekli. I da dođu po meni ono najobećaniju zemlju na svijetu, Hrvatsku. Ja i dalje smatram da je ovo zemlja gdje je najljepše živjeti, da je sigurnost iznad svega, nije slučajno Hrvatska najčešće na čelu zemalja po sigurnosti u Europi, da mi koji razmišljamo na ovaj pozitivan način pokušamo im olakšati da imaju gdje žive, stanovati, jednostavnije riješiti, oni nek donose nove alate, nova znanja i da napravimo ono, da ubrzamo, još odemo na višu razinu i da kaže ok, idem ja doma, doma je najljepše. Evo, hvala vam što ste bili kod nas u gostima, pa evo, nadam se da će se svi lijepo proveseliti za ovaj 1. maj. Tako je. Ja isto tako mislim da prije svega treba otići, podružiti se, možda previše trčimo. Imamo sad ono nedjelja, 1. maj, vikend, pa... Tako, pa to je hrvatska praksa, neko će spojiti s jednom nedjeljom, neko će s drugom, neko će vjerojatno sa obje. Ja? Mi koji nećemo spajati, otićemo taj dan po tradiciji u Maksimir ili na Jarun ili negdje, malo se podružiti s prijateljima i to će se biti jedan lijepi dan. Evo, hvala vam što ste bili gost. Hvala. Evo, hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Imali ste prilike mnogo toga dobrog čut. Evo, svi oni koji su vani, nek razmisle da se vrate u Hrvatsku. Nije sve tako crno kao što se misli. Radnika treba, posla ima, vratite se.